Gdje je? Evo sad će doći, otišao da opere ruke. Zovni ga na mikrofon. Red sad, tata! Aj red. Na mikrofon red. Tata! Aj. Lako je, pokažem. Lako. Tata! Aj ti. Ajde, reci jako. Pa jako da te čuješ. Aj, pjevaj. Aj, pusti pjesmu i pjevaj. Kako? Aj, pleješ i pjevaj. Halo. E, polako. Aj pjevaj. Aj pjevaj malo. Aj kak pjevaš? 3, 4, sad. Thank you.